Look, Petra, što to radiš? Proučavam strane jezike. Doći će mi za Uskrs gosti iz Italije i iz Njemačke. Pa bih voljela nešto više znati o tim jezicima. Učenje stranog jezika nije lak posao. Dugotrajan je proces i iziskuje mnogo truda. No, ulaganje truda i vremena u učenje stranog jezika uvijek se isplati. Slažem se s tobom, Jakove. Znaš li kako se kaže riječ mir na njemačkom jeziku? Frieden. A kako se kaže na talijanskom mir? Pace. Koliko znam, tebi bolje leže strani jezici nego meni. Znaš li, Jakove, kako se mir kaže na francuskom jeziku? Znam, Petra. Na francuskom jeziku se mir kaže pe. Znam još kako se kaže na poljskom i turskom jeziku. Pokoj je poljski, na turskom riječ mir se izgovara brs. Odlično, Jakove. Moja baka ponekad priča mađarski, pa sam zapamtila da se riječ mir na mađarskom kaže bike. Mislim da smo za danas dosta naučili. Slažeš li se sa mnom, Petra? Naravno, spremna sam dočekati svoje goste i uživati u uskrsnim blagdanima.